Gospođe i gospodo zastupnici, otvaram sjednicu. Kao prva točka da završimo ovu raspravu. Utvrđujem da je većinom glasova. Kvoruma nemamo. Mir. Izričem vam opomenu. Nastojat ću sačuvat živce. Pa ljudi moji, pa ovo je cirkus. Moramo djelima pokazati da služimo građanima. Pozivam vas još jednom na odgovornost, na međusobno uvažavanje i toleranciju. S Markova trga. Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji. Ja sam Sanja Rabuzin. Pozdravljam vas na početku emisije S Markova trga iz Hrvatskog sabora. Domaćin u saboru, gost u emisiji, kao i uvijek, predsjednik sabora Gordan Jandroković. Dobar dan. Dobar dan vama, slušateljima i slušateljicama i gledateljima i gledateljicama. Vijest dana je porezna reforma koju je danas predstavila vlada. Hoće li zaista svim građanima porasti plaće, hoće li profitirati najbogatiji? Pa ovdje sigurno možemo jamčiti da će plaće biti veće. Kada smo smanjivali PDV, tada je to ovisilo o volji trgovaca. Ovoga puta onim odlukama koje je napravila vlada i ovom poreznom reformom, sasvim sigurno bit će povećane plaće svima, a najviše će biti povećane plaće onima koji imaju najmanje plaće. Dakle, glavna poruka i cilj ove reforme je taj da građani imaju bolje plaće, bolja primanja, a najviše povećanje imat će oni sa najmanjim primanjima, što je iznimno bitno s obzirom i na inflaciju i na sve ono što se je događalo nakon COVID-a, nakon ruske agresije na Ukrajinu. Dakle, moramo brinuti o životu naših građana i zato je vlada odlučila se ići u ovome smjeru. Kako će se postići da onima sa najmanjim primanjima najviše porastu plaće? To je, pretpostavljam, da će biti dijelom da vlada preuzme odnosno državni proračun, dio doprinosa za mirovinsko osiguranje. Tako je. Osobni odbitak, dakle, diže se iznos osobnog odbitka i dio sredstava koji bi bio oprihodovan kroz mirovinski doprinos sada će se plaćati iz državnog proračuna. Tu će najbolje proći oni koji imaju najmanja primanja i danas smo vidjeli i primjere za plaću od 7.000 kuna bruto. Dakle, tu će neto biti veći za 41, gotovo 42 eura. Isto tako, jedinice lokalne samouprave moći će smanjivanjem poreza, dakle neće više biti prireza, postojaće porez na dohodak koji isto tako prihod jedinica lokalne samouprave i tim stopama jedinice lokalne samouprave isto tako moći će pridonijeti da građani imaju veće plaće. Tu se sada lome koplja, dio gradonačelnika i načelnika buni se u stvari što će i oni morati participirati u tome da se dignu plaće našim građanima kroz određeno smanjenje poreznih davanja koje građani plaćaju lokalnoj samoupravi i sada su napravili jedan napad na vladu tumačeći da se oduzima zbog ukidanja prireza samo jedinicama lokalne samouprave. Dakle, to je samo djelomično točno jer svi oni koji će moći i koji će htjeti dići će stopu poreza na dohodak, iznivelirat će se dakle s onim poreznim prihodima koji su imali od prireza, a jedan dio njih, sasvim sam siguran, nakon ukidanja prireza neće dizati stopu poreza na dohodak, tako da i tu građani mogu isto tako imati benefite za svoja primanja. Cilj je, još jednom ponavljam, to da građani imaju veće plaće. Koliko zapravo to može biti dvosjekli mač? Koliko zbog ukidanja prireza porastu cijene komunalnih usluga koje će opet se zapravo najviše slomiti na onima sa najnižim primanjima? Ne, ali to je sad ta obmana koja dolazi od dijela gradonačelnika i načelnika ili prvaka oporbenih stranaka. Dakle, oni kažu ukinut će se prirez. Prešućuju pritom da će se porezom na dohodak moći kompenzirati ta sredstva. Dakle, optužuju vladu da će zbog vlade doći do urušavanja standarda na razini grada ili općine, što nije točno. Dakle, vlada je vrlo precizno omogućila da se kompenziraju sredstva koja će se gubiti ukidanjem prireza, tako da jedinica lokalne samouprave podigne onda stopu poreza na dohodak. Ali moći će isto tako i ne podići porez na dohodak i dio sredstava, znači, osigurati za građane da imaju veće plaće. Ovdje se na određeni način dijeli sada ta odgovornost za podizanje plaća između državne razine i razina gradova i općina. Dakle, to je smisao, međutim, kao i u mnogo drugih situacija, oporba kreće frontalno na vladu
još uopće ni ne znajući o čemu se radi, ali za svaki slučaj ajmo odmah napasti, stvara se onda ta društvena histerija gdje se uopće više ne vidi što je istina, a što je manipulacija. Dakle, vrlo je jasno, još ću jednom ponoviti, smisao ove porezne reforme je da naši građani imaju veću neto plaću. To će naravno biti od 1. siječnja iduće godine. Tako je. Dakle, vremena je dovoljno, predsjednik je Republike neki dan kazao da se radi preko noći, ne radi se preko noći, dakle od svibnja do kraja ove godine je 7 mjeseci, svi se mogu pripremiti i točno izračunati koji su im prihodi nužni na jedinicama lokalne samouprave, a koliko eventualno mogu osigurati da plaće naših građana idu prema gore. Puno je manje vremena za promjene zakona o izbornim jedinicama. Tu je rok 30. rujna, dakle 1. listopada. Do 1. listopada Sabor mora donijeti novi zakon o izbornim jedinicama. Sutra će napokon svjetlo dana ugledati vladin prijedlog novog ustroja izbornih jedinica. Čemu takva tajanstvenost da ni jučer nismo ništa mogli čuti od ministra Malenice? Pa nema tu tajanstvenosti. Priprema se zakon o izbornim jedinicama. Dakle, to nije zakon o izborima zastupnika. Ovaj zakon o izbornim jedinicama i nakon odluke i poruke Ustavnog suda da svaki glas mora imati jednaku težinu, pristupili smo tim izmjenama. Dakle, radi se o minimalnim korekcijama. Ne mijenja se način na koji ćemo birati zastupnike i zastupnice u Hrvatski sabor, već se samo u teritorijalnom smislu nastoji iznivelirati, i ne samo nastoji, nego će se tako i ostvariti, da svaki glas ima gotovo identičnu težinu. Dakle, radi se o promjenama koje dolaze zbog toga što je Ustavni sud to tražio i poštuje se ono što je Ustavni sud od zakonodavca tražio. Osim jednake težine glasa, vodimo računa i o tome da su administrativne jedinice u što je većoj mogućoj mjeri u istim izbornim jedinicama, dakle osim grada Zagreba, sve ostale općine i gradovi nalazi se u istim izbornim jedinicama, a 14 županija isto tako bit će, jedinstvenih 14 županija bit će u izbornim jedinicama. To je nešto sada manje nego u sadašnjem. Sada ih je 17, ali upravo zbog toga što postoji taj problem što na primjer u Dalmaciji, odnosno u 9. i 10. izbornoj jedinici je bilo i puno više birača nego u 4. i 5. slavonskim izbornim jedinicama, mi smo sada to morali mijenjati i doći će do korekcija u još 3 županije, ali vodi se računa o teritorijalnoj ujednačenosti, o tome da te izborne jedinice budu što je moguće homogenije. I još jednom ponavljam, odstupanje težine glasa bit će ispod 3%. Dakle, preporuka je bila 5%, odnosno zakonska obaveza. Prije je bilo preko 10 pa i 15%. Znači, ovo je jedna mala promjena, ali važna jer se poštuje odluka Ustavnog suda. Znači, ostaje se, s obzirom da se ne mijenja zakon o izborima zastupnika u Sabor, ostaje se po sustavu 10 izbornih jedinica po 14 zastupnika. Međutim, neke od tih izbornih jedinica, iako je teško reći s obzirom da prijedlog još nitko nije vidio, neke će zaista biti poprilično široko zahvaćene. Je li istina da će primjerice, ne znam, Rab biti sa Novskom? Dakle, prije svega važno je naglasiti sljedeće. Ni jedan izborni zakon i niti jedna promjena izbornog zakona neće spasiti oporbu od izbornog poraza. I to je njima najveći problem i oni su već sada u ovoj fazi počeli napadati taj novi zakon o izbornim jedinicama, ne zbog sadržaja kako će izgledati izborne jedinice, nego već unapred napadaju da bi si našli alibi za ono što je njihova politička slabost i naravno strah od rezultata izbora. Jako važna stvar koju želim naglasiti, a koju možda naši slušatelji i gledatelji ne znaju. Dakle, izborni zakon mijenjao se 2014. i 2015. godine, tada je na vlasti bila koalicija SDP-a. Sada ti isti pozivaju na javnu raspravu, pozivaju se na konsenzus između političkih aktera i vladajućih i oporbe, a te 14. i 15. promijenili su Zakon o izborima zastupnika u Hrvatski sabor, ne ovaj o izbornim jedinicama, nego puno važniji zakon koji se tiče preferencijalnog glasovanja, koji se tiče kvota da 40% moraju biti žene i koji se tiče toga da oni koji su pravomoćno osuđeni ne mogu sudjelovati na izborima. Te promjene proveli su bez javnog savjetovanja. Dakle, nije bilo uopće niti javne rasprave, a predlagatelj tih promjena bio je Klub zastupnika SDP-a. Dakle, zamislite koje je to licemjerje. Sada prozivaju nas koji idemo u javnu raspravu,
koji ćemo provesti cijelu proceduru kroz Hrvatski sabor i raspravljati u konačnici, a oni su to učinili tako da je Klub zastupnika SDP-a bio predlagatelj tih promjena, ne uvažavajući pritom nikog i bez javnog savjetovanja ili javne rasprave. Dakle, kako različiti standardi kada SDP i njegovi partneri donose takve zakone i sada što traže od Hrvatske demokratske zajednice. Ovo su male promjene, ovdje se ne dira sustav, ovdje se samo ispravljaju te brojke koje moramo ispraviti temeljem zahtjeva Ustavnog suda i nema, dakle, promjene sustava na koji će građani birati. Gotovo 80% građana bit će u istoj izbornoj jedinici kao i sada. Imamo prekobrojnih 500 tisuća birača i ovaj se sada prijedlog ponovo temelji na broju birača, ne na popisu stanovništva. Je li vrijeme da se i tu nešto promijeni i da se uredi popis birača? To je zakonska obaveza da se temeljem registra birača provode izbori. Dok je god tako, mi tako izbore provoditi moramo. Tražiti sada da se taj sustav mijenja, zanimljivo je to. Dakle, i u prijedlozima koje idu od oporbe, ne spominju oni promjene da se bira po registru birača ili po broju stanovnika, nego oni traže drugačiji teritorijalni ustroj izbornih jedinica. Oni nastoje doći do prijedloga koji njima odgovara, bar oni to tako misle, ali ja vam još jednom kažem, što god učinili kada je u pitanju izborni zakon, izborne jedinice, uvjeren sam da će HDZ biti pobjednik, da će oporba ostati oporba još 4 godine. Kako ste doživjeli javnu zabrinutost 11 profesora ustavnih stručnjaka sa 4 hrvatska pravna fakulteta upravo načinom promjena ovoga zakona? Oni su upozorili na, citiram, nužnost poštivanja temeljnih načela i procedura ustavne demokracije i pozvali su se na preporuke Venecijanske komisije, apelirali na transparentan i depolitiziran postupak te što šire suglasje većine i oporbe. Dakle, to su preporuke. Još jednom ponavljam, Ustavni sud je relevantan. Ustavni sud je tražio da se izniveliraju glasovi naših birača, dakle da svaki glas ima podjednaku težinu. Do sada smo imali takvu situaciju u kojem je glas iz Slavonije vrijedio puno više nego onaj glas iz Dalmacije, da tako kažem. Sada smo došli do toga da će u okviru izbornih jedinica odstupanje biti svega do 3%. Sada je bilo preko 10% i više. Dakle, to je bilo osnovno. Druga preporuka koju traži Ustavni sud ili sugerira Ustavni sud je da se držimo što je više moguće, maksimalno, administrativnih granica. I sada vam ponavljam ponovo, svi gradovi i općine osim Zagreba se nalaze u istim izbornim jedinicama, a 14 županija isto tako nalaze se u istim izbornim jedinicama. I to je ono što je ključno. Ove preporuke koje dolaze od ustavnih stručnjaka, uvažio bih kada bi išli mijenjati, na primjer, Zakon o izborima zastupnika u Hrvatski sabor. Pa da zamislite sad, bez ikakve javne rasprave kao što je učinio SDP, odlučimo da je Hrvatska jedna izborna jedinica i da dižemo prohibitivnu klauzulu recimo na 7% i ukinemo mogućnost koaliranja prije izbora. E kada bi to napravili, to bi onda zaista bila jedna radnja koja ne bi bila meni prihvatljiva, ali ove minimalne korekcije granica izbornih jedinica dizati na tu razinu je politički, po meni, potpuni promašaj. Slažete li se s ocjenom premijera da su u pitanju, uglavnom da su stručnjaci ustavni naklonjeni lijevoj opciji? Premijer je, ne znam da li je javno objasnio, ali on nije znao da su se dogodila paralelno 2 događaja. Dakle, jedan je bio onaj saborski gdje je organizirana tribina gdje su zaista nastupali lijevi stručnjaci koji zagovaraju lijeve opcije. Ovaj drugi se dogodio očito mimo znanja predsjednika vlade, to mi je kazao, pa je upotrijebio taj izraz, iako tamo u ovih 11 nisu bili predstavnici samo lijevih političkih opcija ili oni koji su bliski lijevim političkim opcijama. Saborska većina zakona o izbornim jedinicama može donijeti, ima većinu, dovoljan broj ruku. Oporba kaže da su sve opcije na stolu. Dakle, i pokušaj rušenja zakona na Ustavnom sudu i referendum. Što kažete na to? Pa bilo bi bolje da oporba iziđe sa jednim jedinstvenim prijedlogom onda zakona o izbornim jedinicama. Do sada su
svaki nastupali iz svoje stranačke pozicije i predlagali različite ideje o tome kako bi trebale izgledati izborne jedinice, od 6 izbornih jedinica pa jedna izborna jedinice. Bilo bi lijepo vidjeti kako će recimo na to gledati Možemo, kako Domovinski pokret, kako Suverenisti, kako Centar i Glas, da vidimo koji je to prijedlog. Ali vraćam se ono što sam već kazao. Njima je puno atraktivnije razgovarati sada o formi, da li je HDZ tu dovoljno demokratski ili nije, nego o samom sadržaju. Jer kad dođe do samog sadržaja, onda ćete ih vidjeti kao i svaki puta. Oni se ne mogu dogovoriti oko toga kako žele da izgledaju izborne jedinice, niti kakav izborni zakon žele. Zato ovako u startu napad frontalni bez da je uopće proučavano i analizirano je li to dobro ili nije. Novi zakon o izbornim jedinicama donosi se uoči parlamentarnih izbora iduće godine. Jesu li točna nagađanja da bi parlamentarni izbori mogli biti ne u ljeto, nego čak i prije europskih početkom lipnja? Europski izbori bit će 9. lipnja, to je nedjelja. A kada će biti parlamentarni izbori, tu odluku još nismo donijeli. Još jedna tema vrlo atraktivna ovih dana. Dočekali smo da vlada proglasi kraj epidemije koronavirusa koja nam je uvelike obilježila živote. Klub zastupnika Mosta traži osnutak istražnog povjerenstva o radu stožera i drugih institucija za vrijeme pandemije. Što kažete na taj prijedlog? Pa moram ga prvo vidjeti. Do sada sam samo čuo da ga pripremaju, ali ne znam kako će izgledati i što će tražiti Klub zastupnika Mosta. Treba li Sabor zapravo analizirati sve ovo što se dogodilo za vrijeme pandemije, da ako se, ne daj Bože, ponovi tako nešto, da budemo spremni na tako što i da znamo kako reagirati? Pa Sabor ima obavezu i to čini svakih nekoliko mjeseci. Dobiva izvješće o tome kako je radio stožer i o tome kako se je borio protiv pandemije. Ali ovdje mi se čini da bi se sada, nakon što je epidemija završila, neki sada imaju naknadnu pamet pa bi svoje antivakserstvo iz onog vremena danas pretvorili u nešto što je prihvatljivo građanima, jer oni kažu evo prošla je epidemija, prošla je pandemija, mi smo govorili da će se to dogoditi. Pa nije bilo potrebno sve ovo što se je do sada radilo. Međutim, da nije bilo cijepljenja, da nije bilo mjera, imali bi sasvim sigurno višestruki broj umrlih ljudi od COVID-a. Sjetimo se samo početka epidemije i pandemije, sjetimo se slika iz Italije, iz Španjolske i tisuća ljudi koji su tada umirali. Sva sreća, pronađeno je cjepivo koje je usporilo u značajnoj mjeri daljnje širenje pandemije, ali danas sada govoriti da je sve to bilo nepotrebno zato što je pandemija prošla, to bi bilo otprilike kao da dok traju poplave, netko kaže proći će poplave, nemojte graditi brane i nemojte stavljati one vreće da zaštitimo ljude od poplave, jer će tako i tako opet doći sunce i više neće biti kiše. Dakle, danas kada smo sigurni od pandemije, od COVID-a, nadam se da smo sigurni, iako stručnjaci spominju neke druge moguće viruse, ali danas kada je sve to završilo, kada je velik broj ljudi u svijetu nažalost umro od COVID-a, je sada govoriti evo ga, prošlo je, govorili smo mi da će to proći i da nije trebalo ići s mjerama, sa cijepljenjem, po meni potpuno promašeno i čisto politikanstvo. Sabor se vratio na predpandemijska poslovnička pravila. Koliko su učinkovite ove sada dulje rasprave, one ranije koje su bile, navikli smo sada na ove kraće za vrijeme pandemije? Zalažem se uvijek da rasprave budu kraće, efikasnije, da idu ka meritumu, dakle da što manje trošimo vremena na isprazne fraze, a da se zaista raspravlja onome što je bitno i za građane i da se držimo rasprava o zakonima o kojima raspravljamo. Pokazalo se da se sasvim dobro može raspravljati po pravilima koje smo imali tijekom epidemije, dakle gdje su predstavnici predlagatelja umjesto 30 govorili 20 minuta, gdje su klubovi govorili 10 umjesto 15, a pojedinačno 5 umjesto 10. Sada se vraćamo na ovaj staru dinamiku, stara pravila i vidljivo je već sada da rasprave traju duže. Vidljivo je da će, pogotovo kad budu neke zanimljive točke, vjerojatno jedna točka uzeti cijeli dan, tako da nisam siguran da je ovo baš korisno i za Hrvatski sabor, da će nas više građani pratiti, a i da će oporba od toga imati baš neke velike koristi, jer gledajte, danas je 16 ili 17 klubova po 15 minuta.
Dakle, već tu odlazi 4 sata na rasprave klubova, plus predlagatelj ispred i replike. Znači, ode vam preko pet sati samo na predlagatelja i na klubove. Znači, 5 sati kad krenemo u 9:30 i još imamo slobodne govore, već smo u popodnevnim satima i tek počinju pojedinačne rasprave po prvoj točci dnevnog reda. Ali takva su pravila, nije bilo baš neke velike želje da se poslovnik mijenja. Bilo je neke rasprave na predsjedništvu da se eventualno dogovorimo da mijenjamo poslovnik za idući saziv Sabora, jer sada je kasno, oporba bi nas sasvim sigurno optužila da im želimo, ne znam, uzeti pravo govora, što uporno slušam. A evo, sad su mi napravili kolegice i kolege jednu analizu, neću imenovati, ali jedna zastupnica je po jednoj točci govorila sve ukupno 43 minute. Dakle, imala je pravo na govor u ime kluba, pojedinačno, imala je onda replike, odgovor na replike na njeno pojedinačno izlaganje, pa je onda mogla zatražiti stanku, pa je završno govorila. Dakle, ako vi u 43 minute ne možete artikulirati vaš stav o pojedinoj temi, onda imate problem sa svojom političkom artikulacijom i vještinom. Ali, nažalost, jedan dio zastupnika baš misli da kroz to učestalo javljanje, kroz trošenje vremena i vlastitu sliku na ekranu, dobiva popularnost kod građana. Pokazalo se u prošlim sazivima da oni zastupnici koji su mislili da su atraktivni, koji su na različite načine skretali pozornost na sebe, nisu ušli u Hrvatski sabor nakon idućih izbora. Dakle, moje mišljenje je da takav pristup politici nije dobar, ali ima onih koji misle drugačije i koriste, dakle, te obilne minutaže da bi govorili u Hrvatskom saboru. Govoriti da neko nekome ne da nešto reći je potpuno deplasirano. Moramo svakako reći da minutažu produljuju i onaj najčešći grijeh, a to je povreda poslovnika. Jeste li se konačno došlo do odgovora i do trajnog stava kako se broje opomene od početka dana ili od početka točke? Pa, nažalost, odbor tu nije našao rješenje. Glasovanje je bilo izjednačeno 6-6, tako da mi i dalje nemamo jasan stav odbora za Ustav, poslovnik i politički sustav kako se broje te opomene, zato što ni sam poslovnik nije definirao da li se to odnosi na cijeli radni dan ili se to odnosi na jednu točku dnevnog reda. Ali, evo, uz ove produžene rasprave, sada još zamislite da svaki zastupnik po svakoj točci može 3 puta koristiti povredu poslovnika, a da ne gubi onda pravo govora cijeli dan. Pa ako bude cijeli dan jedna točka, zapravo je sve jedno. A nije sve jedno, zato što gubimo meritum. Znači, mi više ne raspravljamo onome što je važno. Dakle, 100 puta se ponovi jedno te isto. Govori se o temi koja uopće nije vezana uz zakon. Koriste se ta povreda poslovnika za repliku. Dakle, postoje pravila igre. Evo i mi danas imamo od 16.05 do 16.30. Pa ne mogu ja vama reći, ja bi sad u 17 sati govorio o prognozu vremena. Zato tako je i Sabor, ima svoja pravila. Samo što ovdje ima jako puno kršenja tih pravila, jer dio oporbe pokušava građanima plasirati tezu da je beskrajno pravo govora, kada god se hoće, što god se hoće, u stvari smisao parlamentarizma. Ne, naša zadaća je javno dobro, donošenje kvalitetnih zakona, a naravno uz to ide i politička borba, ali koja ima svoja jasna pravila. I evo još na samom kraju emisije, idući tjedan slavimo 30. svibnja, Dan državnosti. Kako će biti obilježen taj važan datum na koji je prije 33 godine utemeljen prvi višestranački sabor? Pa evo, pokušavamo i u ovom sazivu dati više prostora onima koji su zaslužni za ovo što imamo danas. Dakle, sjetili smo se jučer i Ante Starčevića, Ivana Kukuljevića Sakcinskog. Dakle, vratili smo i Dan državnosti i bit će obilježen kao što je i zadnje 2 godine bilo, dakle, polaganjem vijenaca na Mirogoju ujutro, nakon toga svetom misom za domovinu i navečer koncertom u Hrvatskom narodnom kazalištu. Dakle, želimo uspostaviti tradicije. Država, nacija, narod mora imati čvrsto usidrenje i posebno mlađe generacije moraju doći do informacija kako se u stvari gradila Hrvatska država, kroz što smo sve prolazili od 19. stoljeća pa sve do današnjice, kada smo stvarno čvrsti dio
zapadnog demokratskog svijeta. I mislim, kroz tu simboliku i kroz takvu vrstu događaja šaljemo isto jasne poruke. I onda ćemo završiti ovom emisijom čestitkom našim sugrađanima za dan, predstojeći dan državnosti. Evo, još je malo rano, ali budući da nećemo imati emisiju do tada, i ja isto tako želim slušateljicama, slušateljima i gledateljicama i gledateljima sretan dan državnosti. A u emisiji ćemo se ponovo vidjeti, nadajmo se, do kraja ovoga zasjedanja Sabora. O, to sasvim sigurno. Bilo je to sve u emisiji s Markova trga. Zahvaljujemo na gostovanju predsjedniku Sabora Gordanu Jandrokoviću. Hvala i vama i pozdrav. Emisija